Trica se ekstenzija, ali na ravne ruke. Sigurno niste često vidjeli nekog raditi u vježbu, ali isto tako odlična je. Probajte samo pružiti ruke što radnije i isto vučimo. I zatežimo tricepse. Ruke pružene, ravne. Inspirirajte se na triceps. Izvolite vježbu polako, ne morate žuriti kako mogu stisnuti dobro i aktivirati se. Čak i zadržite se kudu gledanje.